Jesmo li čuli za strahovitu borbu između dobra i zla koja se sada odvija? Tko će prevagnuti? Tko pobjediti? Mogu li dobri ljudi unatoč silnome zlu pobjediti? Jedan nadbiskup hrabro potiče ljude na borbu protiv zla. Taj nadbiskup govori i o dubokoj crkvi u kojoj se zlo čini te jasno upozorava djeca svjetla su na udaru. Nadbiskup Carlo Maria Vigano u svojem pismu upućenom 2020. godine tadašnjem američkom predsjedniku Donaldu Trumpu upozorio je na sve očitije oblikovanje dvije suprotstavljene strane koju čine djeca svjetla i djeca tame. Djeca svjetla čine onaj najvidljiviji dio čovečanstva, dok djeca tame predstavljaju apsolutnu manjinu, a ipak... Oni prvi su predmet svojevrsne diskriminacije koja stavlja u poziciju moralne inferiornosti u odnosu na njihove protivnike koji često zauzimaju strateške položaje u vladi, politici, ekonomiji i medijima. Na jedan očito neobjašnjiv način dobri su taoci pokvarenih i onih koji im pomažu iskoristo ljublja ili straha piše u svojem pismu nadbiskup Vigano, dodajući kako je ova podijeljenost prisutna od samog početka te ima biblijsku narav. Dok se s jedne strane nalaze potomci žene, koji u natoč svojim slabostima žele činiti dobro, biti iskreni, podizati obitelj, raditi svoj posao, osigurati napredak svojoj domovini, pomagati potrebitima i poštojući zakon Boži Zaslužiti kraljestvo nebesko, s druge su strane potomci zmije koji ne drže do bilo kakvih moralnih načela, žele uništiti obitelji, naciju te iskorištavati radnike, a sve u svrhu osobnog bogaćenja. Poručio je nadvisku Vigano, uvjeren kako su djeca tame, posljednjih dana zaboravila na oprez i otkrila svoje karte te tako pokazala svoje istinske namire otkrićemo da su nemiri ovih dana bili isprovocirani od strane oni koji su uvidjevši da virus neminovno nestaje i da društveni alarm pandemije slabi nužno morali izazvati građanske nemire, jer bi inače uslijedila represija koja bi se, premda legitimna, mogla osuditi kao neopravdana agresija na stanovništvo. Ista stvar odvija se i u Europi u savršenoj sinkronizaciji. Sasvim je jasno da su ulični prosjedi iskorišteni u svrhe oni koji bi na predstojećim predsjedničkim izborima kao pobjednika žele vidjeti nekoga tko utjelovljuje ciljeve duboke države i koji te ciljeve izražava vjerno i uvjerljivo, piše nadbiskup. Prema njegovim riječima ova podijeljenost može se primijetiti i u crkvi u kojoj postoje vjerni pastiri, ali i nevjernici i plaćenici koji žele razbiti stado i predati ovce kako bi ih prožderli vukovi. Ove posljednje u svojem pismu nadbiskup Vigano naziva dubokom crkom koja se odrekla svojih obaveza pred Bogom. Pohvališi nastojanja tadašnjeg američkog predsjednika Donalda Trumpa oko zaštite prava na život, prava na slobodu vjeroispojesti, prevencije zlostavljana maloljetnika i jasnu osudu progona kršćana diljem svijeta, nadbiskup Vigano osvrnuo se i na napade koji su sedili nakon Trumpova posjeta nacionalnom svetištu svetog Ivana Pavla II. a koji su prema njegovim riječima dio orkestrirane medijske naracije koja se ne želi boriti protiv rasizma i uvesti društveni red, već pogoršati stanje ne donositi pravdu, već legitimirati nasilje i zločin, ne služiti istini, već favorizirati jednu političku frakciju. Nadbiskup Vigano nije se libio prozvati i one biskupe koji su se podredili dubokoj državi, globalizmu, novom svjetskom poredku na koji se sve češće pozivaju u ime univerzalnog bratstva, u kojemu nema niče kršćanskog, ali koje priziva masonske ideale onih koji žele dominirati svijetom izbacujući Boga iz sudova, škola, obitelji, a možda i crkava. Na koncu svojega pisma nadbiskup je izrazio uvjerenje kako je američki narod dovoljno zreo da prepozna laž i nadu da će se većina probuditi svoje tromosti. Potrebno je da se dobro djeca svjetla okupe i dignu svoj glas – koji je učinkoviti način da se to učini gospodine predsjedniče osim molitvom tražeći od gospodina da zaštiti vas, Sjedine države i čitavo čovječanstvo od ovog snažnog napada neprijatelja. Pre snagom molitve propašće obmane djece tame, otkriće se njihove zavjere, pokazati njihova izdaja, njihova zastrašujuća moć završit će uništavilu, iznesena na vidjelo i prokazana kakva je jest. Paklena, obmana zaključio je u svojem pismu nadbiskup vigano izrazivši svoju molitvenu blizinu predsjedniku trumpu i američkom narodu